nema Jadrolinija baš puno veze sa jedrenjem, ali sa Fiumankom nas veže ljubav prema moru i plovidbi. Zato i u prošlosti smo ponosni sponzor, a nadamo se u budućnosti, želimo Fiumanci uspješnu plovidbu i dobar vjetar u budućnosti. Mijenjamo lučko područje, sami tim mijenjamo grad, to smo već ponovili nekoliko puta. Vjerujem da građani vide te promjene. Konkretno Zagrebačko su srušeni svi oni objekti koji su trebali biti srušeni, sad je to jedna otvorena površina. Vrlo skoro kreće investicija, kao što sam rekao, dobivena građevinska dozvola. Investicija od koncesionara Rijeka Gateway će biti otprilike pola milijarde eura. Negdje u ova doba sljedeće godine ćemo vidjeti prve mostove kontejnerske, super post Panamax mostove na Zagrebačkoj obali. Ono što je vjerojatno i vrlo interesantno građanima, da konačno ćemo doći u fazu micanja automobila na prostor Delte, pod nastrešnice, privremeni parking, jer su se ostvarili uvjeti, s obzirom da je ishodovna lokacijska dozvola, potpisan koncesijski ugovor u Barošu, Luka će u sljedećih nekoliko mjeseci sve svoje aktivnosti prebaciti u bazen Rijeka. A bazen Rijeka će u međuvremenu biti kompletno gotov, ovaj dio koji je potreban Luci Rijeka, da bi ove terete koje u Barošu danas servisira, mogla kvalitetno servisirati u Rijeci. Green Park, tako smo nazvali taj projekt, znači Adamićev gat, imamo Karolinu, budući restoran, i do njega bi napravili jednu energetski potpuno neovisnu dvoranicu, vizualno da se potpuno uklopi u taj prostor, koja bi po zimi bila klizalište, po ljeti. Sve ove aktivnosti koje danas rješavaju ne bi bile više pod navodnicima u šatorima, nego ja se nadam da bi bila u toj jednoj multifunkcionalnoj potpuno energetski neovisnoj dvorani. Kongresni centar, sve. Erste banka već dugi niz godina prati Fiumanku, ne samo Fiumanku, nego niz manifestacija što kulturnog sadržaja, što sportskog, i to naravno namjerava nastaviti. Želja je banke, pogotovo na području na kojem djeluje, participirati i poticati u ovom segmentu razvoj sporta i pridobiti što je više moguće novih mladih generacija da se bavi ovim prelijepim sportom. Pa Fiumanka je definitivno ove 24 godine obilježila grad Rijeku, otvorila more i riječanima i brojnim turistima koji dolaze ovih godina u Rijeku, pozvala praktički sve jedriličare iz cijelog našeg Kvarnera i šire da praktički u 6. mjesecu moraju biti u Rijeci, moraju jedriti u Rijeci, i jednostavno Fiumanka je puno više od samog jedrenja, ona je zabava, ona je druženje, i to je upravo Fiumanka postigla, da u 6. mjesecu su svi u Rijeci sa brojnim manifestacijama koje prate samu regatu, praktički nekoliko dana koliko traje Fiumanka. Mislim da svako ko dođe u Rijeku jedriti će se jako dobro zabaviti i ponijeti jedno dobro iskustvo iz Rijeke. Prije 24 godine bilo je dosta, neću reći čudno, ali definitivno je bilo, Fiumanka je otvorila more Riječanima i na taj način pokazala mogućnosti koje Rijeka ima u nautičkom turizmu, i danas evo svjedoci smo mnogih projekata koji upravo prate Fiumanku u tom dijelu. Nova marina, uređenje cijele putničke obale i brojni drugi stvari. Izuzetno mi je drago da se to sve upravo dogodilo, ja ću reći zbog Fiumanke, ali vjerujem da je tu bilo puno drugih elemenata. Pa INA i Fiumanka već godinama jedre zajedno, gradimo to partnerstvo i prijateljstvo. Izuzetno smo ponosni da možemo i ove godine doprinijeti o međunarodnom priznatom i prepoznatljivom nautičko-turističkom događaju Rijeke i Kvarnera. Što se tiče INA-e, mi ćemo imati svoju posadu tamo i očekujemo i veselimo se da nam se pridružite 10. lipnja u subotu, točno u podne, i da zajedno uživamo u ovoj godišnjoj Fiumanci.